Vladimir Grebenar posjetio je Tomislavgrad povodom predstavljanja svoje knjige Isus lider u poduzetništvu i poslovnim uspjesima. Kinodvorana bila je puna do posljednjeg mjesta, a u nastavku vam donosimo razgovor s autorom. Evo ga, Vladimira, za početak. Puna je bila kinodvorana ovdje u Kulturno-informativnom centru u Tomislavgradu. Osjetila se ta neka posebna atmosfera, mogla bih reći. Onako za početak, što vas dovodi u Tomislavgrad? Znamo evo da ste porijeklom Livnjak, ali Dubno, Livno i te neke... Slatki animoziteti. Da, baš još tako. Još iz prošlosti, da. Ja sam rođen u Slavoniji. Moj djed je doselio i baka po tati u Slavoniju. Poslije Drugog svjetskog rata, moj otac je rođen u Slavoniji. Ali mene su baka i djed, kako su roditelji radili, odgajali kao... malog podizali, najviše su sa bakom i s djedom na selu i oni su zadržali taj govor livanjski. Tako da kad sam ja krenio u osnovnu školu, prvi razred osnovne škole, to se sjećam, onda smo učili abecedu, onda kaže, tad je bila drugarica, evo, kaže p kao, ja kažem p kao pivac. Kaže, ona nije pivac, već je pjetao. I to sam jako, jedna anegdotu koju sam ispričao zapravo. Meni je preko odgoja, premda u Slavoniji, bilo usađena ta ljubav prema Livnu i nastojao sam, kad god smo išli, recimo moja obitelj u ove krajeve na more, u Dalmaciju i tako, uvijek dolaziti u Livnu, držati kontakte sa rodbinom. Tu kad dođem, kad sam dolazio, osjećao sam kao da sam tu rođen, što se moja supruga čudila tome, kako to kad si rođen u Slavoniji. Ali to imaju, taj osjećaj imaju sva djeca, i rekao bi potomci doseljenika u Slavoniju iz ovih krajeva. Oni osjećaju ovaj kraj kao svoj. Recimo ljudi koji su iz Hercegovine porijeklom, rođeni su u Slavoniji, osjećaju Hercegovinu, vole Hercegovinu. Tako ja isto volim ovaj kraj. Za mene je dakle ovaj kraj Herceg Bosne. Tako ga zovem kao po Herceg-Bosanskoj županiji. On je za mene najljepši kraj i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Nekako glavni razlog je evo i vaša knjiga. Ljudi vas znaju po mnogo čemu, ali evo nekako u posljednje vrijeme, kao što ste rekli, jedna od prodavanijih, ako ne i najprodavanija knjiga i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, Isus lider. Dvije jako snažne riječi. Rekli ste da nekako u vašem životu je Isus i početak, i sredina, i kraj, pa tako i u knjizi. Evo idemo ukratko onako za one koji nisu slušali, kako je zapravo došlo do same knjige. Pa, dakle... ja dolazim iz poslovnog svijeta i iz akademskog svijeta. Predavao sam na fakultetu. Dosta različitih predmeta sam predavao za studente. A u poslovnom svijetu se bavim konzultingom, poslovnim savjetovanjem. I u jednom i u drugom području života za ostvarenje mi je Gospodin Isus pomogao. Onda mi se otvorilo da pišem za Veritas, glasnik Svetog Antuna, Franjevačko glasilo i magazin iz Zagreba, da pišem u kolumni Duhovnost poduzetništva. I tu sam nekako izoštrio pisanje na temu Duhovnost poduzetništva. Malo sam se tražio godinu dvije dana, dok nisam pogodio, to su mi onda i frateri koji su recenzirali moje članke, rekli da je to sad izvrsno. I sad mi treba druga knjiga izaći od tih članaka. Vezano za isto djelovanje Gospodinovo u pokretanju pothvata, različitih pothvata i poslovnih i nekih drugih inicijativa. Poticaj za knjigu koja se sad zove Isus lider, tad nisam znao da će se tako zvat. To je prije izlaska knjige sam dao taj naziv. Zapravo sam dobio kroz molitvu da napišem za Gospodina knjigu, jer ja već imam napisanih nekoliko skripti koje su knjige. Čak su nešto prošli recenziju znanstvenu. Recimo iz projektnog menadžmenta, što se koristi na fakultetu u Zagrebu za studente iz projektnog menadžmenta na postdiplomskom studiju. Onda imam knjigu u skriptu iz Balans Korkara, iz strateškog menadžmenta, iz poduzetništva. I ja sam dao riječ Gospodinu. Neću ništa objaviti od toga dok ne napišem knjigu za njega. To je moja riječ bila. A dobio sam tada poticaj u vjeri, u Duhu Svetu, u molitvi da napišem knjigu za Gospodina. I nastojao sam povezati. Dakle, pošto sam završio i 3 godine teologije, doktorirao sam na jednom međunarodnom studiju poduzetništvo i inovativnost, dakle, za ovaj, recimo, poslovni svijet, a završio sam i 3-godišnji studij teologije. To sam isto dobio kroz molitu da to upišem, da će mi to biti korisno.
I onda sam dobio poticaj da napišem knjigu koja će povezati, dakle, poslovni svijet, literaturu iz poduzetništva i menadžmenta s jedne strane, s druge strane Sveto pismo, Biblija, s treće strane tu je crkva, crkveni dokumenti kao što je kompedij katoličke crkve, vatikanski dokumenti. To teolozi znaju o čemu je riječ. I četvrto je filozofija bila. Ja sam dio i uzeo i filozofije, jer filozofija ima dosta u teologiji, pa sam je malo razdvojio. I imao sam ta četiri područja. I imao sam izazov napisati knjigu koja će biti čitljiva malim ljudima koji su došli na promociju. Dakle, da neko uzme i da mu to nije dosadno, da mu to nije prezahtjevno za čitati s nekim pojmovima koji ga odbijaju, već da mu je pitko. I sad stvar je kritike i ljudi koji čitaju da li je to tako. Dakle, zato je duže vremena trebalo da se to napiše. Danas sam zadovoljan s tim. Knjigu sam nazvao Isus lider, to mi isto onako nekako došlo poticaj kroz molitvu kako se to treba zvati. Jer Isus je rekao, ne zovite nikoga vođama, samo jedan vođa. To je Krist, on je to sam rekao za sebe. Riječ lider je engleskog govornog područja, to znači vođa kad se prevede na hrvatski jezik. I zapravo na hrvatsko bi to glasilo Isus vođa. Jel? Ali u poslovnom svijetu, u političkom svijetu više se koristi riječ lider, liderstvo. Došlo je sa zapada. Tako da, evo, onda je naziv takav. Da. A kada je u vašem životu došao taj trenutak kada, evo, metaforički vas je gospodin uzeo za ruku i poveo? Jer ipak, evo, nekako, evo, na brzinu sam se pripremila prije samog terena. Košarkaš, akademski čovjek, otac osmero djece, velika... Sedmero osmo je na nebu. Da, da. Da. Ipak, to je sve nekako, život ste imali i imate, ali nekako, kada je došlo? Kada je došlo? Sa 22 godine, točno mogu reći datum kada je to bilo. Dakle, ima 2002. godina, Sveti Josip Radnik. To je 1. svibanj. I to je znakovito da sam se ja tada, kako se kaže, obratio, da sam bio profesionalni košarkaš i nisam bio zadovoljan sa svojim životom. Bio sam, mogu bi reći, uzoran. Kao sin, kao prijatelj, kolega, student, sve to bilo prisutno, ali sam iznutra ja bio i prazan. To nije bio život za koji sam ja htio da nastavim tako živjeti. Osjećao sam da to nije ono što treba biti i vidio sam Bibliju, baš interesantno, zato što Bibliju sad tumačim kroz svoj podcast Evanđelje dana iz Međugorja. Dakle, ja sam se obratio, mene gospodin dotakao kroz čitanje Svetog pisma. Prije bilo kakve karizmatske susreta, bilo čijeg svjedočenja, ja sam uzeo Sveto pismo, čitao i onda sam se obratio na čitanje Svetog pisma, zavolio svetu riječ, vratio se nazad u crkvu i tu je, recimo, bila neka prva faza, vrlo brzo su krenuli karizmatski susreti, tad u Tolisi kod fra Ive Pavića. Tad smo moja zarušnica, danas supruga i ja, išli na te susrete, nama je tamo, kaj mi, veliki milost i blagoslov primili, uzeli se, vjenčali, evo i dalje nastavili rast u vjeri. I eto nas danas tu u Hercegovini, u Međugorju, imam svuda i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini po svijetu, jer putujem, radim zbog svoje profesije, a evo ovo je jedna služba koju imam, koju vjerujem da mi gospodin dao da svjedočim za njega i da Isusa posvjedočim i malim i velikim ljudima, da se zaljube u osobu Isusa Krista, da traže izlaz iz svojih životnih situacija preko vjere u Isusa Krista. Da, jel Međugorje isto bio poziv da dođe? Je, Međugorje je bio poziv i to jako, jako znakovito. Dakle, obzirom da sam samostalni poduzetnik, vi ste na tržištu kao samostalni poduzetnik. U vrijeme korone u Hrvatskoj je bio lockdown. Moj posao je da učim druge ljude koji rade u menadžmentu, u poduzetništvu. I za taj posao mi treba dvorana. Treba mi, dakle, prostor gdje, kao i ovdje, imam projektor, imam stol, stolice, gdje može doći sjest 15-20 ljudi. Ja nisam mogao imati 10 ljudi u vrijeme korone, lockdowna. I tad sam rekao ovakvu molitvu gospodinu, djeca su i tvoja, što da radim? I meni dođe poticaj, idi u Hercegovinu, tamo traži posla. I to se je dogodilo i tu sam našao u Hercegovini posao. U Hercegovini nije bilo tih mjera. Dakle, bilo je puno više relaksirano, ljudi su bili prirodniji i onda sam putovao na relacije Vinkovci i Međugorje svaki tjedan. Odlazio bi nedjeljom poslije ručka u 2 sata, vraćao se srijedom na večer iza ponoći
i tako više od godinu dana. Bila je to velika ljubav otići u Međugorje, zato što me tamo čekala kraljica Mira, a bila je velika ljubav vratiti se kući jer me tamo čekala moja supruga i djeca. I to je trajalo godinu i nešto dana i onda završi sezona, dođe ljeto. I sad treba krenuti nova godina, jel nova sezona u 9. mjesecu, jel nakon godišnjih odmora. I moj prvi odlazak iz Vinkovaca za Međugorje sam osjetio veliko zasićenje. Dakle, osjećao sam takav otpor da to nije, to, znači to ne može više biti ono što, što gospodin želi. I jednostavno, ja sam već ranije dobio u molitvi da ćemo se mi preseliti u Međugorje. I tad sam shvatio da, da, da je to nešto što ne treba više odugovlačiti s tim, jer vam srce to govori. I gospodin vam govori u molitvi, i supruga i ja smo se molili zajedno i razlučili smo da je to vrijeme sada. Mi smo to dobili da, da će se to dogoditi, ali nismo očekivali tako brzo. I jednostavno kad smo razlučili oboje da to treba biti što prije, prerezali smo. Djeca su krenula u školu u Vinkovce. To je bio 10. mjesec kad smo mi preselili, 10. mjesec 22. godine. Jel, mi smo tu na boravištu, još smo mi Vinkovčani. Međutim, zbog opsega posla ovdje morali smo doći ovdje. Dakle, meni su svi poslovi bili tu u Hercegovini. Jer kako sam ugovorio jedan posao, tako, su, tako mi se otvorilo, pa sam drugi, treći. I praktično od 5 dana u tjednu svi, sve tvrtke su mi bile iz Hercegovine. To je zbog prirode mog posla tako bilo. Tako da, Bog kad te šalje negdje, on ti daje racionalne razloge i racionalne objašnjenja. Znači, bio je i duhovan poziv, ali bilo i racionalno tako da ti se život usmjeri na drugu stranu. Nisam mogao zamisliti da, da ću danas, recimo, činiti ovo što radim, da ću danas biti ovdje pred punom dvoranom, svjedoći za gospodina kroz ovu knjigu. Premda sam je tada pisao i završavao, nisam znao da će imati takvu snagu Božja riječ da dotakne ono moje svjedočenje tu u toj knjizi i citati Svetog pisma i ovo svjedočenje toliki broj ljudi. Evo, Bogu sam zahvalan na toj misiji. Ne. Baš da vaš dolazak u Međugorje, odnosno evo vi ste porijekom u Livnjak, ali evo povratak u Međugorje, Hercegovinu na neki način. Mm-hmm. To je ovo što smo zapravo cijelo vrijeme pred sami kraj vašeg predavanja komunicirali zajedno i sa publikom. To je taj povratak ljudi. To je ono na što ste nekako aludirali na neki način. Evo, zapravo to što ste rekli da se djeca opet igraju i da se stari opet smiju. Da, ja dosta pozivam onako kako mi dolazi kao poziv od gospodina da se naša dijaspora vrati. To su mnogi čuli. Onda neki kažu, a što se ti ne vratiš u Hrvatsku? Međutim, ja kažem, gle, ja sam se vratio u Bosnu i Hercegovinu. Jer su moji baka i djed, koji se prezivaju Grebenar, moj se djed zvao Vladimir Grebenar. Meni su dali ime po djedu. Znači, on je otišao iz ovih krajeva u Hrvatsku. Ja sam dijete emigranta i uvijek sam osjećao da je ovdje duhovno, tako snažno to povezano sa mnom. I kad sam prvi put supruzi spomenio to da sam dobio u molitvi da se trebamo seliti za Međugorje, ona je rekla, to je tvoja volja. Jer ti voliš tamo ići, ti voliš Hercegovinu, voliš Livno. Ja kažem, dobro, ti se nastavi molit, pa će tebi gospodin isto progovoriti. I tako brzo je progovorio objema dalje i obojima i njoj i meni. Rekao bih, vjerujem da moj djeci možda nije trebao preseliti. Možda je morao. Bio je to drugi svjetski rat završio, on je otišao, morao je i zbog ekonomskih razloga i nekih drugih, a evo ja sam se vratio sa svojom obitelji. Ovdje sa 7 djece, rekao bi s više djece nego što je on odveo tamo, ja sam došao ovdje. Mnogi njegovi potomci su ostali tamo, moji bratići, sestrične, oni su ošli sad i po svijetu i po Hrvatskoj i tako dalje, ali njegovo ime nosim ja. I ime i prezime, tako su dali. I sad ja sam se vratio ovdje. Osjećao sam da je to volja Božja. Kao, rekao bih, kao Izraelci iz sužanstva nakon 70 godina. Kad su napustili Izrael pa su se vratili, tako i meni isto ovo vrlo znakovito. I mi imamo i državljanstvo bosansko-hercegovačko, dakle i moja djeca i ja. Dobili smo to sve. I ja volim Bosnu i Hercegovinu jednako kao i Hrvatsku. Dakle, meni je ovaj kraj toliko u srcu i nema nikakve razlike između Slavonije i ovog dijela Bosne i Hercegovine. Volim jednako i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, jer su i Hrvatska i Bosna i Hercegovina zemlje
gdje su Hrvati, kako se kaže, vjekovima, stoljećima. Bez obzira na povijesne promjene i sve ostalo, zato kažem, Gospa se ukazuje na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, to je Božji znak, proročki znak svima nama da Bog hoće po Gospinom dolasku u Međugorje, među Hrvate, na granici između dvije zemlje, da Bog želi obratiti sve ove narode na vjeru Isusa Krista. I evo, to je ono što sam ja shvatio, što radim. Za mene nije bitna pripadnost, ja ne moram biti u Međugorju. Mnogi misle da zato što su rođeni u Međugorju, da im pripada da pričaju o Gospi, to je potpuno pogrešno, zato što hodočasnici dolaze u Međugorje iz cijelog svijeta, Hrvati iz cijelog svijeta dolaze. Gospa je u Međugorju zbog svijeta, zbog čitavog svijeta, ali s posebnom odgovornošću nas Hrvata. I evo, nastojim, pošto sam došao u Međugorje sa strane, a sad sam tamo u Međugorju, nastojim zapravo, osjećam u srcu svom i to poziv Gospodinov, posla poruku da je kraljica mira kraljica Hrvata i da se mi u ova vremena trebamo jače povezati s kraljicom mira, s kraljicom Hrvata, naša crkva i naš narod. Evo, u ovom vremenu u kojem sad živimo i ovo vrijeme koje dolazi, da je Bog pružio svoju ruku preko kraljice mira, ne da bi se, ne znam šta, događalo u Međugorju, turizam ili nešto, to je sporedna stvar, nego da bi mi pitali Gospodina što trebamo činiti, jer Bog nam pruža ruku preko kraljice mira, dakle da se mi više približimo Bogu kao narod i da se drugi narodi na nas ugledaju, da upoznaju Gospodina i po vjeri našoj u Boga, da više vjeruju, jer ovo vrijeme koje dolazi, mi moramo rasti u vjeri. O tome govorim, evo, tome sad govorim kad sam svjedočio o knjizi. Knjiga je napisana za ovo vrijeme sada i to govorim kroz ovaj podcast Evanđelje dana iz Međugorja. Dva duhovna projekta preko kojih nekako djelujete na ljudske živote je ova knjiga i vaš podcast Ola et Labora. Evo, idemo samo koju riječ još o podcastu. Podcast Ora et Labora, dakle, sve što bitno u životu radim, važno, prije toga dosta osluškujem što je volja Božja. Dugo sam bio u duhovnim vježbama Svetog Ignacija, rekao bi, Gospodin me naučio osluškivanju i donošenju odluka koje dolaze na poticaj Duha Svetoga. Neka to nije jednostavno, neka su te odluke teške, kao što je preseljenje i ovaj projekt isto pisanja knjige. Pisati jednu duhovnu knjigu je vrlo zahtjevno. Dakle, meni je lakše bilo napisati 5 stručnih knjiga za menadžment, za studente, nego jednu knjigu duhovnu. Jer to nosi veliki duhovan otpor da se to piše. I naša pala ljudska narav u nama samima se opire tome da mi pišemo nešto što proslavlja Boga. Tu moraš pobijediti sam sebe. Teško je pisati nešto duhovno bez posta. Moraš postiti za to. Dok recimo za knjigu iz poduzetništva i menadžmenta ne moram postiti. To ide samo. Jer to neće nikog obratiti. Ali kad pišeš knjigu za Isusa, na kojoj te potiče Duh Sveti, moraš postiti. Jer se u tebi opire tvoja pala ljudska narav u koja stane u svakom čovjeku. To moraš priznati sam sebi i moraš sebe učiniti poniznim pred Gospodinom da bi to mogao. Tako isto i podcast. Nikad nisam mogao zamisliti da bi to radio. Dakle, ja ne mogu izraziti riječima koliki otpor prema meni, prirodan otpor, je snimat se i objaviti nešto na YouTube. Posljedno na YouTube. Dakle, to je nešto, evo, da vam ovako sam objasnim. Dakle, ja snimam svoja predavanja koja radim za poslovni svijet, imam svoje poslovne edukacije. I kanal na kojem učitam svoje materijale je Vimeo, ali ne YouTube. Dakle, prema YouTube-u ja vam ne mogu pisati koji ja imam otpor. Dakle, to je nešto moje prirodno. I recimo, nastavne materijale za ove moje edukacije i tako dalje što koristim u svom poslovnom dijelu, oni su uštani na Vimeo, što je konkurencija YouTube-u. Jer nisam htio na YouTube. I onda dobiješ u molitvi tako snažan poziv u razlučivanju da kreneš tumačiti Sveto pismo i da objaviš na kanal koji je ljudima bliži, gdje ljudi, niko ne zna za Vimeo, to je skriveno negdje, koji je ljudima bliži, koji ono svi kliknu na to i to im je dostupno. Prvo, dakle, moraš sebe pobijediti da to učiniš. Meni je to bilo isto vrlo teško i zahtjevno jer nisam taj tip da se izlažem. Ja ne volim to. Ne volim se nametat, ne volim
govore pred puno ljudi i tako dalje. Međutim, mene je, rekao bih, volja Božja stavila u tu situaciju. Kroz život me prate Božji izbori koji nisu moji izbori, koje ja inače prirodno ne volim. Ne mogu vam opisati koji ja otpor imam prema prirodan, prema snimanju toga i objavljivanju. Totalno sam drugačiji tip. Ja sam ono tip više sportski, igrao sam kajem košarku, meni to nekako više ono odgovara prirodno, ne znam, zabava s dečkima, otići na večeru negdje, družit se, volim ono, duhovnost i to sve. Nekako više ovako skrivečki kad treba djelovati. Ali Gospodin je htio da izađem javno, da nastupim javno, da se izložim javno, što izaziva veliki, kako bih rekao, izloženost moju osobnu i obitelji moje. I to je ono što se sad događa. Jer da bi donio veliki rezultat za Gospodina, da bi Bog po tebi učinio neko veliko djelo, ti se moraš izložiti javno. Dakle, Isus je djelovao javno, apostoli su djelovali javno, u crkvi svećenici djeluju javno. Tko god hoće učiniti nešto veliko za Gospodina, za kraljestvo nebesko na zemlju, mora djelovati javno. Ne možeš djelovati u pozadini. A ja sam nekako više bio sklon tome da sam u pozadini, da neki drugi idu javno, da oni istupe. Međutim, Gospodin je to preokrenuo i rekao je, ideš ti, ideš tako sada. Tako da se sve promijenilo, meni se sada život jako promijenio u zadnjih nekoliko mjeseci. I to što se sad događa u mom životu je zapravo plod rasta u duhovnosti kroz dugo godina, gdje me Gospodin pripremao i akademski, dakle i ekspertno. Ja sam, imam najveće obrazovanje u akademskoj zajednici koje može biti u ekspertizi, imam najjači certifikat iz menadžmenta. Nije mi problem naći posao, dakle znači mogu biti izložen svemu i negativnim kritikama, a Gospodin me izgradio da imam jaku ekspertizu, imam posla, imam veliku obitelj. I rekao bih, kad sam se kad je bilo vrijeme, kad sam se izgradio za ovu misiju sad koju imam, tad sam izašao van. Tog sam svjestan. Dakle, kad bi drugačije rekao bih nešto što je licemjerno s moje strane. Da. Ovo baš što ste rekli, istupiti javno, to je ono što ste rekli večeras publici, da kreće od njih, od onog kojeg ujutro pogledaju u ogledalo zapravo. Promjena. Da. I za kraj, povukla se tu neka, evo da krenemo malo i na šaljivo, polemika Duvanjskog polja. Mm-hmm. Sami ste rekli da vam je srcu drago ovaj kraj, da osjetite vi poseban blagoslov kada ste na Duvanjskom polju, tu Livno, Kupres, ovaj tu kraj. Onda je bilo iz publike javljanje, a Rama, što je s Ramom. Mm-hmm. Evo da vidimo zašto baš osjećate tu neku povezanost. Pa ne mogu reći da osjećam povezanost sa Duvanjskim poljem, jer su, meni je više Livanjsko polje k srcu. Dobro, ono je ljepše, zelenije, šalim se. Međutim, Duvanjsko polje ima značenje za naš hrvatski narod i za našu crkvu. Dakle, to je neodvojivo. Za mene je to neodvojivo. Naš narod je kroz stoljeća opstao zato što je imao vjeru. I u najtežim povijesnim iskušenjima ovdje naš narod je opstao zato što je imao vjeru. Neodvojivo je to govoriti o narodu, a ne govoriti o crkvi. Ja jako volim katoličku crkvu. Jako. I ovo što čini, dakle, ovu misiju koju imam, ovaj apostolat Evanđelja dana iz Međugorja, je s velikom ljubavi prema crkvi. Zašto Duvanjsko polje? Zato što je tu okrunjen kralj Tomislav. Zato što je to povijesno polje gdje je okrunjen prvi hrvatski kralj. I na tom mjestu kad se stane, koji ima dar razlikovanja duhova, senzus Kristi, koji osjeća pomazanje Duha Svetoga, karizmu koji ima tu, može osjetiti na tom polju posebno pomazanje. Dakle, tu je prisutan Duh Sveti. I jednom prilikom sam bio s jednim svećenikom koji je izvrstan svećenik, koji je, rekao bih, egzorcist i karizmatik i mistik. On je moj prijatelj, nije iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, neću vam reći kako se zove. Mi smo tu prolazili, ja sam njemu pričao o tome, o povijesti našeg naroda i tako dalje. I on je rekao, ja imam poticaj da odem na to polje. I mi smo zajedno se provozali, došli smo tu. I on je meni rekao, ovdje se osjeća tako snažno pomazanje Duha Svetoga. Ja sam mu rekao, jel, eto viš, nisam jedini koji sam to rekao. A zašto je tome tako? Zato što je Gospodin tako odlučio.
Na ovom mjestu Duvanjskog polja je pomazan kralj Tomislav, prvi hrvatski kralj. I on je bio i sveti kralj. Jel? Bio u savezništu sa papom, sa crkom, s Vatikanom. Mi znamo i za zadnju bosansko-hercegovačku kraljicu Katarinu Kosaču Kotromanić, da je ona predala Bosnu i Hercegovinu papi, odnosno Vatikanu. Ovaj kraj je povezan sa crkvom, ovo je neodvojivo od crkve. Zato se Gospa tu ukazuje. I trebaju se otvoriti duhovne oči našem narodu, da spoznamo u kojem mi vremenu živimo i na što nas Bog poziva sada. Dakle, zašto se ovo sve događa? Netko to mora znati protumačiti, razlučiti. Jel? I podići svijest ljudima da shvate ovaj trenutak, ovo vrijeme u kojem živimo, jer Bog nas želi sačuvati tu gdje jesmo. Bog nas želi obnoviti, želi vratiti našu dijasporu, želi vratiti obiteljima djecu, želi da se djeca igraju na livadama, na igralištu, želi da su starci opet nasmijani. To ne ide bez Boga, bez crkve. Ne ide. I jednostavno, moja misija da doprinesem tome. Dakle, i drugi ljudi imaju tu misiju isto. Nisam jedini tu. Ne bi bilo dobro da sam jedini. Crkva mora imati tu misiju isto, svećenici, kler, da probude vjeru kod naroda, da posvijeste u kojem vremenu mi živimo i da se od nas očekuje danas da mi damo više za Gospodina, više od sebe. Dakle, danas mlade obitelji trebaju imati dijete više. Danas mlade obitelji trebaju pokrenuti svoj posao. Danas se mlade obitelji i ljudi iz dijaspore iz Relije trebaju vratiti nazad. Dakle, mi ne trebamo više tražiti ko je kriv, ko je uzrokovao ovo stanje i tako dalje. To su promašene teme. To nije nigdje dovelo. To je dovelo do rasipanja svega. Mi se trebamo vratiti ovdje sa vjerom u Gospodina, pitati što ja trebam činiti. Isuse, što ja trebam činiti za tebe? To je pravo pitanje. Evo, to je ono što je knjiga Isus Lider govori. Što ja trebam činiti? Koja je moja uloga sad u ovom vremenu, u ovom trenutku, u ovim povijesnim trenucima? Jer često govorim da ovo vrijeme u kojem mi sad živimo, dakle za naš narod ovdje u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, je teže nego 80. godine. Ne za naš narod, nego i za narode koji žive s nama ovdje. I za Bošnjake, i za Srbe pravoslavne, onda i za Hrvate u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ovo vrijeme sada je teže za nas sve nego što su bile 80. godine. A mi znamo što je došlo poslije toga. Dakle, jer 80. godina mi smo imali ovdje nekakav međudržavni spor koji se nažalost raspetljavao kroz rat. Sada problem nemamo mi, narodi koji ovdje žive. Žive u miru. Problem imaju drugi narodi. Dakle, oni imaju problem. Mi vidimo da jedna moćna Njemačka, gdje smo se mi naslonili u Domovinskom ratu da nam pomogne, ona ima problem danas. I zapadne europske zemlje imaju problem. Dakle, danas svijet ulazi u sve veće probleme, nemaju djece, nemaju nataliteta, mijenjaju se etnički i religijski, dakle, struktura tih naroda, a i mi imamo problem, nas je isto sve manje. Prema tome, nalazimo se pred jednim velikim izazovima koji su pred nama i živimo u tom vremenu, još više će to doći, ljudi su to svi svjesni, dakle, pričati o tome, ljudi to svi razumiju, mi to svi osjećamo sa srcem i vidimo da su i političari zbunjeni sada. Nema izlaza iz toga. Znači, šta ćeš pričati o kreditnom rejtingu kad ti više nema djece? Za kog ide kreditni rejting? Za migrante? Za ljude koji su strani radnici? Koji će šta dovesti ovdje svoju djecu i upisivati u škole? Što znači danas kreditni rejting u Hrvatskoj? Ili, ne znam, napredak Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji? Što znači kad nema djece više? Dakle, nešto se mora dogoditi radikalno drugačije. I sve što se do sad probalo, sve su politike nešto isprobavale, bili su svi na vlasti, sve je propalo, dakle, mislim, nimalo nekog učinka. Prema tome, što još ostalo? Ostalo je samo još ukrenuti se Isusu i reći, Isuse, oprosti, do sad nismo gledali u tebe, sad si ti na redu. Ajde ti dođi, budi ti lider u politici, budi ti lider u poduzetništvu, budi ti lider u mojoj obitelji, dođe Isuse ti da ja tebe pitam što mi trebamo raditi. To je ono što bi se mi trebali sad svi pitati. Dakle, ovo nije neka bajka vjerska, neka vjerska uvjerenja i tako dalje.
ljudi to osjete, ovdje ne bi bila puna dvorana, jer ovi ljudi su došli preko podcasta Evanđelje dana iz Međugorja. Svugdje su pune dvorane. Ljudi osjete da je riječ o nečemu jako bitnom što se događa u našem narodu, ne mislim na podcast i na moj govor, nego da se događaju neke velike promjene i da mi sami moramo nešto učiniti. Ljudi traže lidera koji će im reći, kojim će vjerovati. Jer danas više se ne vjeruje u tolikoj mjeri političkim liderima. I vjerski lideri, crkvene vođe isto se moraju probuditi da im narod više vjeruje. Traži se danas hrabrost da se istupi pred narod, da se govori ono što je istina, jer nema više pakiranja u celofa, nema više u rukavicama, dakle, blagoglagoljivo, ono što će drugi reći. Jer od tog govora sve otišlo u krivom smjeru. Znači, danas ljudi očekuju da se govori hrabro, da se preuzme odgovornost na svim razinama, i u obitelji, u poduzetništvu, i u gradu, i u županiji, i onda i u nacionalnoj politici. A to bez vjere u Isusa Krista ne ide, jer ako mi kršćani to nećemo raditi, ako mi koji kažemo da vjerujemo u Isusa Krista nećemo ustati kao lavovi da preuzmemo odgovornost za naš narod i sve što se događa, pa onda nek nas vode ovi, ne znam, možemovci tako s tim radikalnim idejama, to je, ne znam kako bih rekao, to je manijakalno. Jel? Onda nek oni, ne onda slobodno, evo, ako Bog kaže, ako vi nećete, eto, nek vas onda oni vode, oni nemaju djece, oni imaju pse i mačke i tako dalje, pa nek onda oni nek vode državu, narod i sve ostalo, pa onda sami smo si krivi. Razumijete? Dakle, evo, zaključak je potpuna promjena i u našem narodu, dakle, u svim područjima, kršćani se moraju probuditi, ljudi se moraju probuditi, preuzimati odgovornost, da na vrijeme se ujedinimo i da nas Bog na vrijeme da kaj podigne i zaštiti, da neke stvari koje će se događati nas mimoiđu. Da izađemo jače. Hvala vam, Vladimire, na ovom razgovoru i zaista hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama isto što ste popratili ovu promociju i na ovom intervju. Neka Gospodin blagoslovi vašu televiziju i vas. A vama, poštovani gledatelji, hvala na gledanju.